Pozdrav moji dragi gledatelji, moje ime je Mario, dobrodošli na YouTube kanal Aura Centra. Ono što ću svima vama danas preporučiti, a to će se naravno ponajprije ticati ženskog roda. Dati ću vam jednu izuzetnu kremu ili prirodnu kremu koju ćete vi kod kuće napraviti i svi vi koji meni patite od samoga celulita, upravo ova krema koju praktično apsolutno nigdje ne možete kupiti, nego ćete ju samo napraviti, imat će iznimne zdravstvene blagodati da nam na nekakav prirodan način smanjuje na vaš celulit. Ja znam da veliki broj vas itekako pati od celulita, praktično skoro svaka ženska osoba, i to je više onoga, ajmo tako reći, estetski problem. On kao takav se rješava na mnoge načine, ja sam puno puta pričao o njima, međutim do sad vam još nisam dao dakle kremu ili prirodnu kremu koju ćete sami praviti. Ne može biti jednostavnije da je napravite, kao i uvijek, bitno mi je kada kupujete bilo kojih od ovih prirodnih sastojaka, moje biti 100% organskog podrijetla. I kada to budete napravili, miješat ćete mi ovu mješavinu u samom jednoj staklenci. Ja sam ovu kremu već napravio, koriste naravno osobe ženskog roda u mome kućanstvu. Ono što ću vam preporučiti, dakle, uvijek mi pripremite jednu staklenku posudu. Može biti 100 ml, 200 ml, kako god vi naravno hoćete, i prije same upotrebe samo stavite u jednu kipuću vodu, neka se sama staklenka sterilizira. I kada imamo steriliziranu staklenku, onda unutra stavljamo one najbitnije sastojke koje mi želimo, a to je dakle za rješavanje ovoga našeg celulita. Dakle, specijalno ću vam reći da današnja krema unutra će nam stavljati dakle 100% organsko i ako možemo pronaći ekstra djevičansko kokosovo ulje. Enormno je zdravo za našu kožu i pomoće nam kod našeg celulita. Dalje što ćemo staviti, biti će organski shea maslac i stavit ćemo dvije vrste specijalnih, dakle, eteričnih ulja. Rekao sam, mora biti eterično ulje 100% organskog tipa. Unutra ćemo stavljati eterično ulje što se naziva specijalno grejpa i eterično ulje same cedrovine. Ono sve što trebate, sad ćete mi jako lijepo, dakle, zapamtiti samu recepturu, nju možete povećavati ili smanjivati kako god vi hoćete, u samu ovu staklenku mi ubacujte sljedeće sastojke. Unutra nam ide prije svega 80 dakle, ml samoga kokosovog ulja, 20 ml shea maslaca, 20 kapi eteričnog ulja grejpa i 10 kapi eteričnog ulja same cedrovine. To je sve što morate staviti. Vaši sastojci kada su na sobnoj temperaturi, on će biti prilično dakle, podatni za miješanje. Ono sve što trebate napraviti, sve sastojke staviti unutra, miješati ručno ili ako imate nekakav mali sitni mikserić, možete staviti u samu kremicu i miješati, ne znam, pola minute, minutu, dok se svi ti sastojci ne sjedine. I kada mi imate unutra, rekli smo, kokosovo ulje, shea maslac, eterično ulje od grejpa i eterično ulje od cedrovine, fino ćete mi zatvoriti staklenku i staviti mi u frižider. I kada god je budete htjeli koristiti kao kremu koju želite naravno nanositi na vaše problematična područja vezane u sami celulit, lijepo uzmite, očistite naravno i istuširajte se, ako možete, ako ne možete, opet nema veze, kremu uzeti, sa jednom kašikicom malo nagrabiti i lijepo dobro mi umasirajte u tankom sloju ona područja koja vi smatrate da su vam problematična vezano naravno u sami celulit. I ovi dakle, specijalni sastojci po svim istraživanjima imaju značajnu mogućnost smanjivanja celulita, što ja vjerujem veliki broj žena itekako želi, a ovo je nekakva moja pripomoć iz ove perspektive. Svi moji dragi gledatelji, naravno preko društvenih mreža, ukoliko vam se sviđaju moji videozapisi, želite ih redovito primati svaki dan, molim vas ovdje dole ispod videozapisa, pretplatite se na moj Aura Centar YouTube kanal i naravno kliknite ovdje dole na ikonu zvona, ako to budete napravili, svaki dan ćete biti obavešteni ovakvim i sličnim temama koje naravno radim samo za vas na mome Aura Centar YouTube kanalu. Hvala još jednom što me pratite, do druge teme, ja vam želim lijep i ugodan put. Moji dragi gledatelji, puno vas naravno interesira kakvi su to Aura Centar programi liječenja koji ja radim u mojoj ordinaciji sa mojim pacijentima.
I prije nego što vam uopće zapravo nešto govorim o samome tome, moram vam reći kako sam uopće došao do tih metoda liječenja koje ja danas radim sa pacijentima preko 30 zemalja Europe i svijeta. Svake godine tisuće i tisuće ljudi dolazi na specijalna liječenja onoga što sam ja ovdje u ordinaciji sposoban, dakle, napraviti za sve moje drage pacijente. Ja vam preko 23 godine radim sa pacijentima i sad unazad 13. godinu imam svoju privatnu praksu koja se naziva Aura Centar za zdravlje iz Valpova u Hrvatskoj. I radeći svih ovih silnih godina sa izuzetno velikim brojem pacijenata, došao sam do ovih specijalnih metoda liječenja kojom ja specijalno radim u svojoj ordinaciji. Moja, naravno, glavna dio posla je uvijek bio i ostao fizikalna terapija i rehabilitacija. Dakle, sve one vrste bolesti što se tiču ortopedskih, reumatoloških, neuroloških, degenerativnih bolesti ili sportskih ozljeda, ja u svojoj ordinaciji uvijek tretiram sa najmodernijim svjetskim metodama što postoje. Ovo što vidite ovdje iza mene, to su najmoderniji svjetski aparati koji se koriste u fizikalnoj terapiji i rehabilitaciji i ja njih uvijek koristim u liječenju mojih pacijenata. Međutim, ono što mene zapravo izdvaja od svih medicinskih stručnjaka, ja bih rekao jako na široko, je moja sposobnost liječenja mojih pacijenata na prirodnim oblicima liječenja. Što je to zapravo Aura, centar, programi, dakle, liječenja u mojoj ordinaciji? Ja ovaj koristim, rekao sam, najmodernije oblike fizikalne terapije na svijetu što postoje i za sve moje pacijente i za sve bolesti koje vas pate, a vi koji me pratite dugo vremena na YouTube kanalu ili možda se sad prvi puta možete saznati koje sve opcije, dakle, prirodnih liječenja ide za vaše vrste bolesti i oboljenja. I onda ja na kraju krajeva kombiniram za svaku vašu vrstu bolesti moderne metode liječenja, međutim za svima vama, za sve vaše bolesti imam mogućnost vam objasniti i educirati vas o najboljim prirodnim oblicima liječenja. Što konkretno vi za svaku vrstu bolesti koja god da vas na kraju krajeva muči, imate specijalne dodatke prehrane, specijalne minerale, specijalne vitamine i specijalno ophođenje za vaše liječenje. I kako je to zapravo nastalo kod mene u ordinaciji, to je onaj dio posla što ja izuzetno dugo godina radim. Jednostavno, kad sam počeo u svojoj ordinaciji, a sad ima dugi niz godina unatrag, implicirati u radu sa mojim pacijentima prirodne oblike liječenja i uz ove moderne metode koje ja koristim u praksi, ja sam jednostavno došao do fantastičnih rezultata u liječenju svega onoga što ja tretiram u praksi. Ja sam danas u stanju izliječiti preko 90% najtežih oboljenja iz ovog moga dijela prakse. I zato svi vi koji želite, imate volju doći kod mene u ordinaciju, za sve što vas muči, a imate puno toga što sam već i pričao na mom YouTube kanalu i što znate, možda i što ne znate, kontaktirajte moj Aura centar. Ono što ću ja napraviti, ja ću vas lijepo primiti u svoju ordinaciju, uzet ću vas i vašu bolest, ili možda cijeli niz bolesti koje vi imate i krenut ćemo liječiti sa pravilnim metodama liječenja bez nuspojava. I to je ključ zapravo u liječenju bilo kojeg tipa bolesti koje vi bolujete. Dakle, liječenje bez nuspojava i to je ono što vam ja dajem u mojoj praksi. I ne samo to, kod mene će imati mogućnost krasnog smještaja i smještajnih kapaciteta. Vi kada dođete i naručite se u moju ordinaciju, ja ću vas krasno smjestiti u apartmane i apartmanski smještaj i ja ću se osobno potruditi vas izliječiti na najbrži i najbolji mogući način za sve ove bolesti koje ja usko specijalizirano liječim u ordinaciji. I naravno, sposoban sam za sve one ostale bolesti uvijek vam dati pravilnu zdravstvenu edukaciju. Jer moji dragi pacijenti, rekao sam, koji dolaze iz jako velikog broja zemalja i svijeta, puno puta u ordinaciju dolaze samo radi edukacije. Vezane za ovu ili onu bolest, a vi od toga nešto ste vidjeli na mom YouTube kanalu. I po najnovijem, eto, ovo je nekakve situacije koje su dovele do toga da ja uskoro gradimo nove smještajne kapacitete luksuznih apartmana za moje drage pacijente, to će biti, ja se nadam, sljedeće godine. A svi vi koji naravno želite doći kod mene i da se ja potrudim izliječiti vaše bolesti i oboljenja, kontaktirajte moj Aura centar na ove naše brojeve telefona u Hrvatskoj, ili kontaktirajte naš Aura centar na ove naše brojeve telefona u inozemstvu. I naravno, posjetite možda moju internetsku stranicu ili mi se javite putem Vibera ili WhatsAppa, dogovorite termine i ja osobno ću se potruditi na najbolji mogući način izliječiti vaše bolesti i oboljenje.